Dobar dan, dragi gledatelji. Kulturna osviještenost vrlo je važna. Kulturno-umjetnička društva najviše pridonose očuvanju kulturne baštine. Kulturno-umjetničko društvo Delovi osnovano je tek 2012. godine. Iako mlado, vrlo je značajno. Broji 40 članova koji imaju 4 sekcije. Tamburašku, folklornu, dramsku i pjevački zbor.
Viriju se održava aktivni kulturni život još od davne 1884. godine. Društvo, osim mješovitog pjevačkog zbora, tamburaške i folklorne sekcije, također ima i likovnu sekciju. Hrvatsko pjevačko društvo Ferdo Rusan iz Virja kao koreografirana grupa u natjecanju. Na kraj sela kolo igra, pjesme i plesovi Podravine, koreografija Mirjana i Drago Zovko, glazbena obrada Darko Gabaj. Izvešće Lepo naše Belo Virje, Moldovan i ples preko cepca, na kraj sela kolo igra, grizlicu, žena ide na gosti, ojcurice šaljeva, polku i čardaš. Thank you.
Stoljetno društvo svoje aktivnosti započelo je sa stvarnim povijesnim ličnostima, Mihovilom Pavlekom Miškinom i Mirkom Viriusom. Od 30 članova, većinom mladih osoba, društvo intenzivno radi na očuvanju i promoviranju tradicije ne tako malog mjesta Đelekovec.
Kulturno-umjetničko društvo iz Peteranca nosi ime poznate osobe koja je uvelike ostavila trag u kulturnoj baštini podravskog kraja, Frana Galovića. Društvo je vrlo aktivno u obilježavanju Galovićevih jeseni, organizira i sadnju Galovićevog kostanja, te svojim najvažnijim događajem smatraju Valentinovo u Peterancu. Sveti sakrament, ženitbe, mole za blagoslov gospodina Boga, majko Mariju, braće se stara, prijatelje, neprijatelje, roditelje. Thank you.
čuvari križevačke kulture i tradicije, mnogo godina uspješno nastupaju na raznim manifestacijama. Ples i pjesma starih nam Križevčana uvijek su dobrodošli.
Kulture nikad dosta, zato nas gledajte idući puta u emisiji TV Obločica.